7 trkača, 7 staza, Kvarno, Nedeličarno, Dinamo, Zagreb, Polonija, Međimurje, Polić, Marković, Kovačić, Čukić, Roki, Jezić i Klub. Polić, Marcić, Kovačić, Zukić, Široki, Ivezić i Turk. I vidjet ćemo sada, ovdje je favorit Mateo Kovačić, 47-08 i srce ove sezone vodeći juniorski rezultat u Hrvatskoj. Juniorski prva Hrvatska, treći na seniorskom prvenstvu i na 200 i na 400, a drugi na mlađu seniorskom prvenstvu na 400 metara, član Hrvatske reprezentacije. Tamo Polić, Kvarner, Nedelić, Marcijuš, Đukić, Dinamo, Široki, Zagreb, Ivezić, Slavonija i Turk, Međimurje. Kovačić ovdje prema očekivanju na prvo mjesto, odlično sluči član Ivan Ivezić, Žito Osijek će biti drugi. Kovačić, Đukić, Polić, pa Zagreb, Ulic, Đukić.